jedan dio ovo je prirodni mikrofon ovdje. Dobro večer i dobrodošli na svečano otvorenje izložbe Ane Žanić. To je naša slikarica Vinkovačka. Rođena je u Vinkovcima, 76. godine 2002. je završila, diplomirala na Akademiji likovnih umjetnosti u Zagrebu na odjelu slikarstva i 2003. se uputila u Ameriku. Evo, lijepo nas je pozdravila preko sve obitelji gospodina Žanića i gospodin Žanić, dakle, preko svojih roditelja. Nam je uputila topli srdačne pozdrave, a vama svima još jednom dobar dan, još je dan i dobra večer. Ovdje s nama je gospodin Bogdan Messinger, koji je autor teksta u katalogu i predgovora, koji će nam pričati vam već dugo godina, relativno dugo godina, od završetka akademije, prati Anin rad i razvoj njenog slikarstva. A inače, riječ je o jednoj obitelji slikara s više strane, dakle, o rodinskoj vezi, tu je Katarina Žanić-Mikijeli, pa zatim Leila Mikijeli Vojvoda, koja je također slikarica i predavačica na akademiji u Zagrebu. Pa onda imamo s ove druge strane mamine od gospodina Žanića, imamo glasovitog našeg grafičara i pokojnog profesora Akademije likovnih umjetnosti u Zagrebu, Alberta Kinerta. Zatim Nado Žiljak, njegovu čerku slikaricu, pa njegov unuka od druge čerke, Jagora Bučana, kojeg smo također ovdje imali priliku vidjeti. I s mamine strane također ja sam Maretić, koja je udata za također poznatog kipara Dimičića, žive u Labinu, ako se ne varam, tamo i još uvijek rade i stvaraju. Eto, sad ću prepustiti riječ cijenjenom profesoru Bogdanu Messingeru, koji od 2003. godine, kad je bila prva Anina izložba u Vinkovačkoj galeriji, to obratio jednim sjajnim tekstom predgovorom na zalogu, zatim također 2008. i sada, evo 2015. ovo je treća izložba u našem prostoru. Inače, Ana gostuje, promoviraju neke dosta poznate galerije u Americi, to tri sam, ne znam točno kako se zovu, ali to konačno nije i bitno za ovo večer. Eto, profesor, izvolite, izložbu će na kraju pozvatiti otvorenom nekoliko rečenica naše amatelje, gospodina Petrović. Dragi moji Vinkovčani, dragi Anini Vinkovčani, rekao bih, jer ova izložba pokriva niza izložbi njenih rođaka i razbine, o kojima ste još čuli, evo u nagovoru prve reči gospodina Marića, ova izložba ima posebno značenje, poseban karakter, ne samo u odnosu svih izložbi koje ste vidjeli, nego rekao bih odnos na sve izložbe koje se u Hrvatskoj održavaju. Jer Ana Žanić počela je u Vinkovcima, afirmirala se u Americi, ali ostala Vinkovčanka i ova izložba može se čitati zapravo na najmanje dvije razine. To su slike, akvareli, rađene tehnikom enformela, tehnikom zapravo stinoakle i tehnikom akvarela. Abstraktne su, ali imaju posebno značenje, jer ona je dala svojim slikama kratak naziv, ishodište, put, snovi. To je naziv izložbe, ali to je istovremeno kratki opis njena put, životnog puta. Ishodište je ovdje. Put odveo na drugi kraj svijeta. Snovi, to je svijet kojem se obraća. Umjetnost je opća oblik komunikacije, neposrednog obraćanja vama. Svaka slika koju šalje, to su vam poslane, sve ove slike su poslane iz Amerike, kao da su poslala pisma izravno vama upućena. Možete stati pred sliku koja se preuče, zadrži, sviđi vam se, koja zaintrigira i pitati se ne samo što slika predstavlja, nego što Ana sliku želi reći. To je intimno slikarstvo, spontano. Slikarstvo koje je nastalo, svakako svaka slika u trenutku, tako je rato, autor se još i nema konačnu ideju. Potez ista, trag boje, ona još se vodi u stvaranju. Ona slijedi taj trag
slika, ne znajući svakako u tom trenutku kako će slika završiti. Slika će samo reći kad je gotova. Stvara se jedan iracionalni svijet. Boja, oblika, prelijevanja tih oblika i kada slika nasluti neku svoju odrišta, svoju temu, ona će to izreći i riječu, koju će sliku nasloviti, ali to je još uvijek traženje, lutanje smutnja. Dakle, to je jedan svijet koji svako od nas poznaje iz svog osobnog intimnog života, iz svojih snova, iz svoje svijesti, iz svog sna. I to je ono što ovo slikarstvo čini specifičnim, jedinstvenim, ne samo u umjetnosti koja je potekla iz Vinkovaca, koja je izuzetno bogata inače, to je jedno od najplodonosnijih iskustva slikarstva u Hrvatskoj, nego je čini ga jedinstvenim u slikarstvu uopće. I zato je ova izložba slika jedan izuzetan događaj, pogotovo za nas koji smo ovdje, jer vama s vama vraćam, onim slikama, vama govorim, vama otvara svijet svoje duše. I zato mi je posebno drago što vidim ovako lijep odaziv na njenu izložbu, na njenu poruku, na njenu izbor poruka, na njen svijet koji u ovom trenutku postaje svijet svih nas. Zahvaljujem. Dame i gospodo, poštovani profesori, poštovani kolega, evo, zahvaljujem vas sve što ste nam otvorili ovu izložbu sa uvidom u likovno dijelo i svijet autorice Ane Žanić, koja je nažalost večeras s nama. Ja s obzirom da nisam niti likovni umjetnik, niti sam povijestočan umjetnosti, bar se ne bih osudio nakon ovih riječi, to je išta dodati u tom smislu. Mogu govoriti samo na osnovu dojma, nego vas evo još jednom pozdravljam, zahvaljujem se na odazivu i želim vam da uživate u ovoj izložbi i da ćete staviti dan. Pozdravio roditelj Jane. Sad imam divnu da ostavim.